Iz Svjetske zdravstvene organizacije objavljeno je danas kako se epidemija hemoragične groznice ebole, koja je pogodila Zapadnu Afriku, treba smatrati izvanrednim stanjem za globalno javno zdravlje, te je danas i proglašeno izvanredno stanje za javno zdravlje u cijelom svijetu. U priopćenju navode kako je koordiniran međunarodni odgovor bitan kako bi se zaustavilo međunarodno širenje ebole. Epidemija ebole, u kojoj je bilo 1000 mrtvih od početka godine, najveća je i najteža u 4 desetljeća. Svjetska zdravstvena organizacija preuzima svakodnevnu koordinaciju i međunarodnu mobilizaciju u vezi s ebolom, a odbor je za sada isključio restrikcije na međunarodna putovanja i međunarodnu trgovinu. Hrvatska već od druge polovice travnja, sukladno preporukama Europske komisije, poduzima mjere vezane uz ebolu. Za te mjere zaduženo je Ministarstvo unutarnjih poslova, koje provodi mjere po uputama Ministarstva zdravlja i u suradnji sa Zavodom za javno zdravstvo. U okviru mjera provodi se nadzor osoba koje su možda došle iz tih zemalja u kojima je zabilježena ova smrtonosna epidemija. Nakon što je 1. srpnja u Kuhačevoj 9 potpisan ugovor o izgradnji turbokružnog toka na ulazu u osječko prigradsko naselje Višnjevac, radovi su započeli dan kasnije. Radovi na izgradnji ovog prvog turbokružnog toka u Hrvatskoj odvijaju se planiranom dinamikom i bit će završeni, kako je i ugovoreno, do 8. rujna i blagdana Male Gospe crkvenog goda Višnjevca. Turbokružni tok sastavni je dio projekta produženja tramvajske pruge i jedan od preduvjeta puštanja pruge u promet kroz cijeli Višnjevac. Vrijednost radova iznosi 2,5 milijuna kuna, a u jednakom omjeru financiraju ga grad Osijek i Hrvatske ceste. Izvođač je osječka tvrtka Gradnja. Projekt se odlikuje modernim prometnim rješenjima te kratkoćom roka izvedbe. O velikim obiteljima ovisi budućnost Hrvatske, na zato što ih nema puno, sve su dragocjenije. Osječka gradska uprava mnogočlanim obiteljima ukazuje posebnu naklonost, pomažući i materijalno u raznim prigodama. Kad se pak rodi 5. dijete u obitelji, kao u slučaju obitelji Ament, onda u gradskoj upravi posežu nešto dublje u džep, te takve obitelji darivaju s 15.000 kuna. Upravo toliko danas je osječki gradonačelnik Ivan Vrkić uručio obitelji Ament sa 5 djece i ocem koji radi za samo 2.700 kuna. Ovoj obitelji nije lako, no zadnjih mjeseci dogodilo se puno dobrih stvari. Tako su u listopadu dobili veliki gradski stan na korištenje. Sada ovaj novčani dar, a za 2 osnovnoškolaca na jesen će dobiti, kao i ostali u Osijeku, besplatne knjige za školu. Uz takve razne olakšice, donekle im je ublažena inače teška svakodnevica. Već 11. godinu za redom Društvo Crvenoga križa Osječko-baranjske županije u kolovozu organizira ljetnu školu mladih. Nikad brojnija škola tijekom 10 dana održavanja u Orahovici će okupiti 200-tinjak mladih iz Hrvatske, Mađarske, Bosne i Hercegovine te Srbije. Ljetna škola sastojat će se od 7 radionica, a voditelji će kolegama volonterima pokušati prenijeti bogato znanje te iskustvo u primjerice katastrofama, pružanju prve pomoći ili sprječavanju trgovine ljudima. Svestranost u Crvenom križu smatraju iznimno bitnom, jer kad se dogode katastrofe, poput ove posljednje u Županjskoj Posavini, volonteri na terenu trebaju posjedovati širok spektar znanja kako bi pravilno postupili. Ljetna škola u Orahovici se održava od 19. do 29. kolovoza. Nogometašice Osijeka, višestruke i aktualne prvakinje Hrvatske, po 11. će puta sudjelovati u Ligi europskih prvakinja. Ženski nogometni klub Osijek od 9. do 14. kolovoza domaćin je jednog od 8 kvalifikacijskih skupina Lige prvakinja, koje će se održati u Osijeku i Vinkovcima. U subotu 9. kolovoza na rasporedu je dvostruki vinkovački program, jer će se od 17 sati na stadionu Cibalije sastati prvaci Grčke Amazonas, Dramas i Srbije Spartak iz Subotice. Od 20 sati nogomet Tašice Osijeka odmjerit će pak snage s prvakom Moldavije Golijadorom. Drugo kolo ove kvalifikacijske skupine na rasporedu je 11. kolovoza u Osijeku, a 3. 14. kolovoza u Osijeku i Vinkovcima. Pred nama bi, ako je vjerovati prognostičarima, trebalo biti nekoliko stabilnih dana. Sutra će tako u većini predjela prevladavati sunčano vrijeme. Na istoku zemlje ponegdje je moguć umjeren razvoj oblaka, ali je mogućnost za poneki pljusak mala. Vjetar slab, jugozapadni i zapadni. Najviša dnevna temperatura od 24 do 29, a na Jadranu do 31 stupnja Celzijevog.